Pozdrav, ja sam Navi Spektru Pavlo. U ovom današnjem kratkom videu vam predstavljam Volkswagen Golf 7 iz 2018. godine. Ozono nam dolazi sa 1.4 turbo benzinskim motorom, 85.143 km, highline oprema, stanje vrlo očuvano. Od opreme vanjske imamo prednje istražnje LED svjetla, prednje istražnje parkirne senzore, aluminijske naplatke, te svjetla za maglo. Vozilo na sebi nema nikakvih oštećenja, servisirano u ovlaštenom servisu, osim zadnji servis koji je odrađen privatno. Prelijepa atraktivna boja. Ostaje neostara vozilo je kontrolirano uređeno za mjerenje debljine laka, što se može provjeriti u našoj checklisti. Imamo grijane preklapajuće retrovizore, automatska svjetla, tempomat, kožni volan s komandama, aktivacija, odnosno App Connect, povezivanje Android Auta i Apple CarPlaya, navigacija, automatski dvozonski klima uređaj, grijana sjedala, USB priključak, punjač za mobitel. U naslonu imamo još jedan USB priključak koji se nalazi ovdje. Vozilo staje neostara također kontrolirano dijagnostičkim uređajem, čime nisu utvrđeni nedostaci. Vozilo je odlično čuvano, u vrhunskom stanju, bez ikakvih oštećenja. Prelijepi primjerak Golfa 7 turbo benzinca u highline opremi. Ovo vozilo možete pronaći na neostar.com platformi, te dogovoriti probnu vožnju, a neostar inspektor će vam pokazati vozilo i odgovoriti na vaše eventualne upite. Kupnjom ovog vozila ostvarujete neostarovo jamstvo u trajanju od 12 mjeseci, te na vozilo ne plaćate prijenos vlasništva, a također moguća je kupovina putem leasinga. Za sve dodatne upite vam stojimo na raspolaganju. Hvala na gledanju i lijep pozdrav!